I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Ovo je jedna kratka epizoda, kao što je bila i ona prošla gdje smo gledali moj svijet. Pa danas ću vam pokazati šta se naplanirao da napravimo u sljedećoj epizodi. Da počnemo da pravimo ovu kuću. Ta kuća će biti prevelika, nisam baš sad lepo izgravirao kako će sve to da izgleda. Tu će kao da bude neka kuhinja, onda će ovdje biti kao neki dnevni boravak će to biti. Ovdje ću vjerovatno napraviti jednu tu ću vjerovatno napraviti jednu terasu, ovu ruku ću skloniti. Biće lep pogled na vodu, sve to. Onda u tanju, kako bih mogao da dođem do ovog mosta, ćemo napraviti, smislit ću nekako kako, a možda uđemo u ovu kuću pa prođemo i tamo, vidjet ćete kako će to lepo da sve da izgleda. Znači, bit će sjajno, pa ljudi, to je bilo to od ovom prvu epizodu. Ovo samo da vam predložim šta i kako ćemo raditi, a i ja mislim da je zadnji video izašao pre 2 dana, tako da evo jedan video posle toliko vremena, snimit ćemo mi još Minecrafta i tako ljudi. To je bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se uskoro. Ćao!